Šta bi se desilo da ljubav između Romea i Julije ne završila tragično? Da li bi živjeli dugo i sretno, kao u bajkama npr? Odgovore doznajte u predstavi Igora Goluba. Bila je to Ševa u izvedbi Viroviteškog kazališta. Subota, 11. prosinac, kinodvorana Orahovica, ulaz 13.99. Sav prihod ide u dobrotvorne svrhe. Klub Dostava zvuka.